došao na posle sa kaže dobri rogova. Dobri, lepi rogovi. Ovo je sport, ovo je sport! Baka! Udri ga! E, ti ti je tasna! Peru! Jadran časte budi mi! Crni od braće Crni su u borbi i u areni! Pitano u areni! U kako Crni u dobro! Ajmo! Pa može za Slovačko! A kako je u dobro! I gotovo izgleda! I evo! Gotovo je! Kaže Mijo Progrlić! Thank you.